Ubrdo će na posljednjoj sjednici općinskog vijeća postavljeno pitanje o visini komunalne naknade za poslovne subjekte koji posluju na području općine. Da smo zadnji puta povisili njima komunalnu naknadu i koji postotak iznosi ta komunalna naknada? Ja ću gospodina Esiga malo morati podsjetiti da o takvim stvarima smo već razgovarali dok je možda bio potpredsjednik i taj. Dobili ste odgovor i morat ću vas podsjetiti. Da Pliva, Pfizer i Lasafru plaćaju negdje otprilike 1 milijun i nešto komunalne naknade. Da smo mi u zadnjih dosta godina dobili komunalnog doprinosa, sad ću iz glave reći, prva investicija koja je velika bila od 100 milijuna Plive, bilo je 3 milijuna negdje komunalnog doprinosa. Ovaj sad doprinos, komunalni doprinos negdje oko 1 milijun, nije puno više ovaj Pfizera, isto investicija od 100 milijuna, što nisu zanemarivi iznosi. Ova Pliva i Pfizer imaju stvarno planove razvijati ovdje ovu našu lokaciju, a ne zato što ih gulimo sa komunalnom naknadom i komunalnim doprinosom, nego zato što imamo korektne cijene. Pitanje je postavio vijećnik nezavisne liste Stjepan Kožić, Stjepan Esih, koji je obrazložio svoj stav. Sadašnja situacija iziskuje dodatni napor jedinice lokalne vlasti da još više pronađe mogućnosti kako pomoći ugroženima. To je moja poanta bila, vjerojatno načelnik me nije razumio. Ja predlažem godinama predlažem dvije stvari za koje se zalažem, a birači koji su me birali me potiču na takva razmišljanja i taj način ophođenja. A to su, jedna stvar je komunalna naknada kemijskoj industriji. Od 2009. inzistiram na tome da se povisi komunalna naknada. I kod tog povišenja nisam nikada govorio da to mora biti drastično povišenje. Ali doista, i sada kada je sve poskupilo, da mi ne možemo povisiti 10% kemijskoj industriji komunalnu naknadu, to je laž. I s time se ne slažem. Pitali smo vijećnika Esiha zašto to nije učinjeno dok je bio predsjednik općinskog vijeća i dio većine u općinskom vijeću općine Brdovec. Nismo stavili zato jer je bila takva klima i odnos naših snaga u tom momentu. Bili smo nova vlast, dakle preuzeli smo od HDZ-a vlast i tada nije bilo razumno istog momenta u to krenuti. Međutim, s vremenom kada smo saznali parametre, kada smo vidjeli kako u nekim drugim jedinicama lokalne samouprave se određuje komunalna naknada, trebalo je krenuti s time. Kontinuirano propitkivanje vijećnika Esiha o poslovanju općine Brdovec pridonijelo je zahlađenju odnosa bivših partnera koji su činili većinu u općinskom vijeću u dva mandata. Ja se uvijek držim svojih principa. Želim živjeti na ovom području gdje živim, želim živjeti dobro, ugodno, zdravo i korisno i meni i mojim sugrađanima. I borim se uvijek za interese malog čovjeka. Možda to nekome smeta, pa evo, u tome ima možda istina. Načelnik općine Brdovec Alen Prelec je kazao kako je točno da rashodi, odnosno troškovi poslovanja, rastu, ali ne i prihodi. Nama se po svim troškovima penju, od energenata, od velim produženog boravka, od smještaja djece u vrtiće, od prehrane, od svega nam se penje, a prihodi ne prate rashode. Svakako da stoji teza načelnika Preleca da na području općine Brdovec ne bi trebali stvarati antipoduzetničku klimu. Pa gledajte, opravdano je traženje nekih vijećnika, ja bih rekao stav je možda i svih vijećnika, i moj, da bi trebali imati veći prihod komunalne naknade, pogotovo za ove veće subjekte koji su kod nas i koji su u ekspanziji. Ali tu moramo biti oprezni, nemojmo biti lihvari, nemojmo tražiti nešto što bi možda otjeralo investitore sa ovog područja. Znamo da su velike investicije u budućnosti kod nas planirane i sad su u realizaciji i ne možemo govoriti to, ne znam, milionima povećavanja komunalne naknade. Budimo oprezni, prije svega i zbog naših domaćih poduzetnika koji ne želimo otežavati situaciju, znamo da je ovako teško, ne želimo postati općina antipoduzetničke klime. Ali evo, probat ćemo naći tu mjeru da vidimo da ne budemo niti preskupi, niti prejeftino od drugih i napraviti jednu dobru analizu i u konačnici preko općinskog vijeća donijeti odluku.